sve što znaš o meni. Džez za Zagrebčane, a pop za Splićane. Takav je plan Vesne Pisarović ovog ožujka. Nakon što je na Dan žena nastupila u Metropoli, 23. ožujka sprema se svojim starim hitovima osvojiti i Split. Ali ovaj put ću se pripremiti. Na Feru su me iznenadili jer su preuzeli potpuno odgovornost nad pjesmama, što nisam nikada živjela i jako sam se iznenadila, ali sad znam već. Ako Mate Miša dođe ovako, probat ću i ja nekako. Euforija koju je izazvao njezin prošlogodišnji nastup na Brucošijadi Zagrebačkog Fera i nju je ostavila bez teksta. Još uvijek sam pod dojmom i nemam odgovora na to. Pokušala sam analizirati jer volim imati odgovore na pitanja koja si postavljam, ali nije ni bitno. Mislim, krasno je. Džez u izvedbi Vesne Pisarović. Krajem 90-ih ovo je zvučalo nemoguće, a danas se upravo u tom glazbenom žanru najbolje osjeća. Ta cijela transformacija iz mogućnosti prelaska u jednu situaciju u drugu nije došla preko noći. Dakle, dijeli nas 12 godina. 12 godina ulaganja u neku drugu glazbu, u neki drugi izričaj. A već 12 godina njezina adresa izvan domovine. Živim na nekoliko adresa. Tako da povratak, šta je povratak, čemu povratak? Ne znam što će dalje biti da me odnese negdje na neko posve treće mjesto. Zbog užurbanog životnog tempa u glavnom gradu Njemačke ne stigne pratiti ni što se događa na hrvatskoj glazbenoj sceni, ali povratak Dore nije je oduševio. Moram priznati da više nisam toliko zainteresirana samo za taj dio hrvatske glazbe, tako da ne mogu komentirati previše, ali želim svu sreću Roku i Žaku, ali mi se čini da je malo nedostalo glamura ove godine, ovako po svemu sudeći, čak po reakcijama, dakle čisto po reakcijama vas novinara. Na vrhuncu svoje pop karijere 2002. predstavljala nas je na Eurosongu, a za hitovima poput Dolje na koljena, Ti si kriv i drugima mnogi i danas žale. Zato se Vesna sprema snimiti novi pop album. Jedva čekamo. Doći će pomalo, sve ide svojim tokom, nekako se sve samo po sebi ne nameće, bez nekog velikog plana i bez neke velike želje, osim da sama iznutra osjećam strast prema tome i želju da to nekako končam, stavim točku i imam nešto za reći u stvari.